Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u novu video lekciju iz prirode za šesti razred. Moje ime je Jasenka Meštrović i danas ćemo govoriti o spolnom sustavu čovjeka. Nakon današnje video lekcije moći ćete opisati procese i promjene u životnim razdobljima čovjeka, razlikovati uloge organa reproduktivnog sustava. Za današnji sat pripremite si bilježnicu, udžbenik, olovku i gumicu. Kako bi lakše pratili današnju video lekciju, pojedine aktivnosti u videu su prikazane ikonama. Prva ikona pokazuje da stisnete pauzu na video lekciji i zapišete informacije u vaše bilježnice. Ikona za poveznicu na dodatne sadržaje izgleda ovako. Ako trebate nešto kratko zapisati u bilježnicu, pojaviti će vam se sljedeća ikona. A kada vidite ovu ikonu, trebate zaustaviti video i promisliti o aktivnosti koju radite. Kao uvodnu aktivnost u današnju nastavnu lekciju, popuniti ćete KVL tablicu. Otvorite bilježnicu i skicirajte prikazanu tablicu. U lijevome stupcu trebate zapisati sve što znate o spolnim organima čovjeka. U središnji stupac zapisujete sve što želite znati o spolnim organima čovjeka, a u desni stupac zapisujete što ste danas naučili o spolnim organima čovjeka. S obzirom da smo tek počeli s video lekcijom o spolnim organima, popunjavanje trećeg stupca ostaviti ćemo za kraj lekcije. Za sada zaustavite video i odgovorite na pitanja u prva dva stupca KVL tablice. Prije nego krenemo s gradivom, u bilježnici si nacrtajte prikazanu tablicu. Ona će služiti kao mali organizator pažnje. Vaš zadatak će biti da tijekom ove video lekcije popunjavate tablicu, odnosno nazive predstavljenih spolnih organa i njihove uloge. To će ujedno poslužiti i kao vaš učenički zapis. Spomenuli smo da tijekom životnog razdoblja puberteta dolazi do spolnog sazrijevanja, to jest rasta i razvoja spolnih organa. Koji su to organi i što se s njima događa u pubertetu, saznati ćemo uskoro. Muški spolni organi nalaze se u donjem dijelu trupa, zaštićeni kostima zdjelice. Dio organa je vidljiv izvana, pa ih nazivamo vanjskim spolnim organima. A dio je skriven, odnosno nalazi se unutar tijela. Spomenuti ćemo četiri važna muška spolna organa. To su sjemenici, sjemenovodi, mokračno-spolna cijev i spolni ud. Detaljniju građu ovoga sustava i njegove uloge upoznat ćete u 8. razredu na nastavi biologije. Sjemenici su parne spolne žlijezde. One stvaraju muške spolne stanice spermije i izlučuju muške spolne hormone. Smješteni su u kožnom naboru kojeg nazivamo mošnja. Zbog svog položaja nalaze se na temperaturi nižoj od tjelesne. Što mislite, zašto je to važno? Sjemenovodi. To su parne cjevčice koje povezuju sjemenike s mokračno-spolnom cijevi. U sjemenovode se izlučuje i sjemena tekućina koja zajedno sa spermijima čini spermu. Zašto u tijelu muškaraca postoje dva sjemenovoda? Mokračno-spolna cijev je organ koji se nalazi unutar spolnog uda. Već i sam njen naziv nam govori koje ona zadaće obavlja. Kroz nju prolaze mokrača i sperma. Spolni ud je organ koji je građen od spužvastog tkiva i sadrži mnogo krvnih žila i živaca. Vrh spolnog uda je zadebljan i naziva se glavić. S obzirom da se kroz njega proteže mokračno-spolna cijev, spolni ud je važan prilikom uriniranja i spolnih odnosa. Ženski spolni organi se isto nalaze u donjem dijelu trupa, zaštićeni kostima zdjelice.
Možemo ih podijeliti na unutarnje spolne organe i vanjske spolne organe koje skupnim imenom zovemo stidnica. U današnjoj video lekciji upoznati ćemo 4 važna ženska spolna organa, a to su jajnici, jajovodi, maternica i rodnica. Jajnici su parne spolne žlijezde. One proizvode ženske spolne stanice, jajne stanice, te izlučuju ženske spolne hormone. Jajovodi, to su parne cjevčice. Svaki mjesec jedan jajnik otpusti jednu zrelu jajnu stanicu koja putuje jajovodom od jajnika prema maternici. Tijekom putovanja jajne stanice moguća je oplodnja. Sjetite se što je oplodnja. Maternica je mišićni organ koji je iznutra obložen sluznicom. Maternica je iznimno važna jer tijekom trudnoće u njoj se čuva i razvija plod. Rodnica je mišićna cijev koja povezuje maternicu s vanjskim spolnim organima stidnicom. Važna je pri izlučivanju mjesečnice i spolnih odnosa. Na poprečnom prerezu još jednom možemo vidjeti povezanost maternice i rodnice. Rekli smo da su oba organa građena od mišićnog tkiva. Što mislite, zašto je to važno? U prošloj video lekciji smo spomenuli da tijekom puberteta kod djevojčica dolazi do pojave mjesečnice. Zašto se ona javlja? Svaki mjesec jajnici proizvode i otpuštaju jednu zrelu jajnu stanicu u jajovod. Dok jajna stanica putuje jajovodom, moguća je oplodnja, te radi toga dolazi do zadebljanja sluznice maternice. Izostankom oplodnje, jajna stanica propada. Sluznica maternice se ljušti i u obliku krvi izlazi van. Ljuštenje sluznice maternice nazivamo mjesečnicom. Ona u prosjeku traje 3 do 7 dana. Razdoblje između dvije mjesečnice nazivamo mjesečnim ciklusom. On u prosjeku traje 28 do 32 dana. U početku mjesečnica i mjesečni ciklus nisu stalni i redoviti, tek se kasnije ustale. Ako se to dogodi, moguće je pratiti uz pomoć kalendara svoj mjesečni ciklus, računati kada će doći sljedeća mjesečnica. Tijekom mjesečnice važno je koristiti higijensku zaštitu poput uložaka ili tampona. Nositi pamučno i prozračno donje rublje koje je potrebno redovito mijenjati. Tuširati se koristeći blaga sredstva za pranje. Ponekad zbog stresa, bolesti ili nekih poremećaja može doći do neredovitosti mjesečnice i ciklusa. U slučaju da dođe do izostanka mjesečnice bez nekog očitog razloga ili pojave bolova te pojačanog i dugotrajnog krvarenja, potrebno je potražiti liječničku pomoć. Jeste li popunili tablicu o organima i njihovim ulogama? Sada ćemo provjeriti koliko ste upamtili. Na zadanoj poveznici nalazi se križaljka o današnjim nastavnim sadržajima koju trebate riješiti. Dobiveno konačno rješenje usporedite s ostalim učenicima u razredu. Za kraj sata vraćamo se na našu KVL tablicu. Nakon što ste poslušali današnju video lekciju i zapisali si u bilježnicu najvažnije informacije, popunite zadnji stupac i na taj način dodatno provjerite što ste naučili o spolnim organima čovjeka i njihovim zadaćama. S
ovime smo završili današnju video lekciju. Do sljedećeg slušanja, lijep pozdrav i ugodan ostatak dana.